Evo, kolege, upakovane tamo košnice. Ovaj ovdje se plaši da ne izađe, da ga ne ujedu. Aj se, ovuko. A mi polako. Do sljedećeg odredišta. Koje je na jedno 15 do 20 km odavde. Samo polako. Isto. Evo, gore ima i bagrema još. Ima bagrema sve okolo kestena. Sve okolo kesten i smrča. Evo, stali smo ovdje. Vrh brda. Pozicija idealna, vidite ovdje ima. Ovdje okolo pčelinjaka. Oko ovdje pčelinjaka ima kestena oko 15.000 sadnica. Ima smrče. Mnogo i čak što je još dobro, evo vidite možda gore pri vrhu bagrem još nije prošao. Znači one sve ovdje okolo ove planete, to sve mogu one da dohvate. To je mjesto, svjetsko, svjetsko mjesto. Eto, svjetsko mjesto. Evo, sad ćemo da i pustimo. Evo im situacije. Čele izleću, samo tako ima. Čele unutra. Gomila. Evo. Ovdje im prvo sunce greje, sve vide tamo brda. To nema šta. A vidjet ćemo nakon nedjelju dana, ja ću ovdje doći da pregledam to, da vidimo medišta, kako je sve. Da li su pčele u redu. Eto, to je preseljavanje košnica ovdje na kesten i smrču. I još ima i bagremu, naravno. A tek počinje i planinsko cveće. Znači ovdje one mogu da budu preko mjesec dana. Hvala na pažnji i medno svima.